Ovo je već, znači, ovo je staro, ovo se ruši, ja sam se s čovjekom dogovorio, znači rađe, ako će se raditi put da se ovo sruši, da bi ja mogu, znači, obratiti kako treba, jer ovo je stvarno kritično i za zdravog čovjeka, a ne mogu za čovjeka koji ima probleme sa hodati. E, bilo šta je. Uzadljira kako su nastavili. Evo, je, možda. Ovdje, znači moramo s ove strane, da ne idemo da se ne biće koji kurs. Evo, možda. Evo vidite kako je ovo, znači zimu. Za mene je katastrofa. Katastrofa. Znači, ne možeš izvrći izvrći. Uvijek mora nečija pomoć. Biti da tu za zicu. Hvala svima, ja sam prezadovoljan, znači sve ono što je urađeno i hvala svima što su učestvovali, hvala putem na grude, što su odradili svoj posao kako treba, mada sam dugo čekao na ovaj put da se uradi već nekoliko desetaka godina se obećava ovo uraditi. Sad sam stvarno ganut sam s ovim što je urađeno, znači ovo je veliki pomak i za mene i za moje susjedstvo. Ja ne znam više ljudi šta da kažem jer nemam riječi za ovo što je urađeno. Hvala svima još jednom. Evo ime puteva grude, nama je drago što smo mogli pomoći. Jer ipak mislim činiti ovako mala djela za neke ljude, ipak za Ivana mislim da je dosta veliko. Ovaj put ipak je prilaz bio dosta bitan kući. Dosta da nezgodan i uzak, ali evo mislim sad da će Ivan ipak moći lakše pristupiti svojoj kući. Jes mogu moću lakše dovesti mlad. Ja. Ovo će slanući tiklu. Znači evo, mi smo u jednu ruku ispred puteva pomogli i uradili taj put i sad Ivan će imati bolji pristup, ja se nadam u buduće i da će lakše moći komunicirati svojoj kući. Udruga Utjeha postoji već 9 godina, znači ovo je jedan od mnogobrojnih, tako reći, malih humanitarnih projekata koje smo doslovce u 9 godina uradili za članove Udruge Utjeha ili za bilo koju osobu sa invaliditetom, bila ona član udruge ili ne, nastojimo na adekvatan način pokazati cjelokupnoj društvenoj zajednici da nijedna osoba, pa ni osoba s invaliditetom nije manje vrijedna. U stvari, samom tom tezom od početka 2009. godine, od kada postoji udruga Utjeha, smo pošli da svaki čovjek je vrijedan pažnje i poštovanje, da svaki čovjek ima pravo na život i pravo na rad, obrazovanje, pristupačnost, stanovanje, zapošljavanje. A evo, znači u 2 godine koliko postoji koalicija, kroz naš lokalni plan akcije uspjeli smo obezbijediti neke, znači, prilaze za osobe sa invaliditetom, u stvari pristupe, da im omogućimo lakši i bezbolniji život. Usprkos njihovog invaliditeta ili hendikepa, bi on na... bez obzira na kojoj osnovi bio, znači putem rođenja, putem nesreće ili drugih prirodnih nepogoda. A ovim putem bi se, znači, udruga Utjeha i koalicija zahvalila svim relevantnim akterima, da ih sad ne nabrajam, pošto ću nikoga zaboraviti. Znači, zahvalila bi im se što su nam pomogli, tako reći, realizirati ovaj mini mali vrijedan projekat. Kako za cjelokupnu društvenu zajednicu, u stvari mjesnu zajednicu Jare,
tako i za Ivana, jer Ivan ovo mnogo znači. Ivan prije nije imao adekvatan pristup, prilaz putu, sad ima kakav takav pristup, mi ćemo i dalje nastojati kako Ivanu, tako i drugim članovima pomoći. To je ono što u ovom periodu smo uspjeli realizirati, ali dugo je do 12. mjeseca, uspjet ćemo i još mnogo toga. Samo, znači, treba dobra volja, čvrst stav i razumijevanje društvene zajednice. I na ovaj način smo pokazali kako društvu, tako i političarima, da nismo ni mi manje vrijedni, u stvari da postojimo tu u društvenoj zajednici, iako mjesna zajednica Jare možda je ovo mogla davno učiniti, ali nije bilo dobre volje cjelokupnih mještana, u stvari mjesne zajednice, da se ovaj prilaz uradi. Nije samo Ivanu, već svima ostalima će ovo dobro doći.